U Puli, 200 metara od Jadranskog mora, prije više od stoljeća, sagrađena je veličanstvena utvrda, Verudela. Uklesana u stijeni i uzdignuta u kamenu, branila je grad od neprijatelja kao dio nekada moćnog obrambenog sklopa tvrđava Pula. Za razliku od monarhije, utvrda je opstala i čekala sve dok joj ponovno nije udahnut život, u krajnje neočekivanom obliku. Uz puno rada i truda, davno napuštena i propadajuća utvrda postaje akvarij i pronalazi novu svrhu u prikazivanju bogatstva i raznolikosti života u moru. Od otvaranja 2002. godine broj posjetitelja stalno raste i sa preko 150.000 gostiju godišnje čini akvarijum Pula neizbježnim dijelom turističke vizure grada Pule. Na više od 2500 kvadratnih metara utvrde i rova smješteno je 100-tinjak bazena i preko 300 kubičnih metara vode sa 250 vrsta živih organizama, što čini akvarijum Pula najvećim akvarijem u Hrvatskoj. Da bi tako veliki sustavi savršeno funkcionirali, potrebno je puno toga što se odvija iza bazena. Od proizvodnje žive hrane, grijanja i hlađenja, pa do što vjernijeg oponašanja prirodnih uvjeta u bazenima pomoću modernih sustava za održavanje života. To podrazumijeva filtraciju, aeraciju, recirkulaciju unutar bazena i dobavu svježe vode, te mnogo drugih stvari koje čine akvarij ugodnim posjetiteljima, ali još važnije, i životinjama u njemu. Ali čemu zapravo sav taj trud? Da bi napravili mjesto koje se posjećuje sa svojim najdražima i za kojega ostaju samo lijepe uspomene, ili je moguće dobiti i nešto više, nešto zbog čega nam se ljudi svake godine vraćaju, nešto čemu stremimo i što nas motivira u našemu radu. Akvariji su tu kako bi educirali, čuvali i istraživali. Smisao postojanja akvarija ne smije biti samo zarada, nego poruka koja se nastoji prenijeti svim posjetiteljima, a to je da je more nevjerojatno bogato, ali i krhko stanište, nepovratno povezano s čovječanstvom. Od vrlo malenih riba do onih jako velikih, sipa, neobičnih životinja poput meduza, svima omiljenih hobotnica, simpatičnih morskih konjića, morskih mački, ali i pasa. Cijeli morski svijet iza stakla, nadohvat ruke svakome. Centar za oporavak morskih kornjača štiti ta dugovječna stvorenja. Provedi se, ali i nauči. Zabavi se, ali i zapamti. Opusti se, ali shvati ozbiljno. More nam priča. Poslušajmo ga. Dođi i prepusti se. Akvarijum Pula.